Stigao nam je septembar, meni vrlo drag mjesec u godini. Iako priroda polako mijenja boju, lišće vene i opada, još uvijek ima dosta šarenila. Plodovi, voća i povrća uveseljavaju sve one koji su vrijedno radili i uzgajali biljke, kako bi sada imali obilje različitih okusa punih zdravlja. Samim tim što nas je priroda obradovala i pružila obilje plodova, vrijeme je i za preradu i pripremu zimnice. Ipak, iako su mnogi radovi gotovi, beru se posljednji plodovi. Ovo je i mjesec u kojem se siju i sade mnoge voćne, povrtne te ukrasne vrste. Zakoračili smo u septembar u kojem nestaju i ljetne vrućine, a nadamo se da će ugodne temperature omogućiti brojne radove u vrtu. Stoga valja zasukati rukave jer nas čeka puno posla. No prije sjetve novih vrsta treba pobrati ono što je u vrtu još ostalo i pripremiti zimnicu koja će nas okrijepiti tokom hladnih mjeseci. Tako na red za vađenje iz zemlje dolazi krompir, mrkva i peršin koje treba dobro očistiti, posušiti i odvojiti one natrule, oštećene te lošijeg kvaliteta sa mogućim simptomima bolesti. Traje i intenzivna berba paradajza od kog se priprema sos i druga zimnica, kao i paprike i patliđani za ajvar te krastavci koji se kisele. Također možemo brati blitvu, celer, ciklu, poriluk, kupus i slične biljke. Bundeve poput buče, hokaido, baternata ostavlja se da potpuno dozriju kako bi se jednom ubrane što duže održale tokom zime. Ako želimo produžiti vrijeme berbe nekih povrtnih vrsta, možemo ih prekriti agrotekstilom ili formirati male plastenike. Što se tiče berbe voća, dozrijevaju jesenje sorte jabuke, kruške, lješnjaci, orasi, a na Mediteranu smokve. Voće je najbolje ubrati i čuvati u drvenim gajbicama i sličnim sanducima na nekom tamnom i hladnom mjestu. Vrijeme je da se pravi zimnica, a od voća možemo pripremati i razne pekmeze, džemove, kompote, sirupe i slično. Uobičajeno je da je proljeće vrijeme sjetve, ljeto vrijeme sadnje, a jesen berbe i zima planiranje sjetve za sljedeću sezonu. Međutim, prava je istina da i tokom zime možemo da uzgajamo razno povrće i uživamo u njihovim okusima. Prvo što je potrebno jeste da uredite zemlju, malo ju prekopate i očistite od korova ili možete koristiti neke manje strojeve poput freze. Ukoliko je potrebno, dodajte i stajsko gnojivo ili humus prije obrade kako bi se izmiješalo sa zemljom. Mnogo je vrsta povrća koje se mogu uzgajati tokom zimskog perioda. Te vrste se siju i sade tokom jeseni i dostupne su nam tokom zime. U južnim predjelima mogu se uzgajati na otvorenom, dok se na kontinentu mogu uspješno uzgajati u plastenicima, niskim tunelima i prekrivenim gredicama. Zatvoreni prostori će štititi biljke od niskih temperatura, mraza, vjetra i snježnih padavina. Ukoliko još uvijek niste započeli sa uzgajanjem zimskog povrća, još uvijek imate vremena da posijete i posadite velik broj vrsta. Kraj septembra i oktobar idealni su za sjetvu i sadnju kupusnjača, crvenog i bijelog luka, raznih salata, mrkve, korijandera i repe. Na jesen se ponovno mogu posijati i rotkvice, crna rotkva, rukola i špinat, jer oni tokom ljeta ne podnose vrućinu i brzo odu u sjeme. Sjeme bilo koje od ovih kultura sije se plitko i samo lagano zagrne sa zemljom kako bi omogućili što brže klijanje i nicanje biljaka. Ono što je vrlo bitno jeste da se nakon sjetve obilno zalije i naravno redovno provjerava stanje kako zemlja ne bi zasušila.
Kupusnjače podnose hladni period godine. Glavice kasnog kupusa dugo mogu ostati na njivi bez smrzavanja. Kelj i raštika se mogu brati tokom cijele zime. Na jugu kelj i raštika bez problema mogu prezimiti na otvorenom. Na kontinentu prezimljavanje i mogućnost berbe zavisi od vremenskih prilika tokom zime. Zbog toga ih je bolje uzgajati u zatvorenom prostoru. Ove vrste su se prilagodile hladnoći. U njihovim listovima škrob se pretvara u šećer i na taj način se biljka štiti od izmrzavanja. Okus biljaka koje su bile izložene niskim temperaturama je izuzetan i daleko nadmašuje okus biljaka uzgojenih tokom ljeta. Obe vrste luka se sade u ovom periodu, a u zatvorenom prostoru ih možemo saditi ukoliko želimo da ih konzumiramo kao mlade biljke tokom zime. Način sadnje i uslovi uzgajanja isti su kao i kod sadnje na otvorenom prostoru. A pošto ne uzgajamo luk za glavicu, gustina sadnje može da se poveća. Možemo iskoristiti malu površinu za proizvodnju mladog luka tokom zime. Glavice crvenog luka mogu se posaditi što bliže, skoro da se dodiruju. Kažem skoro jer su glavice koje se dodiruju podložne trulenju. A naravno na otvorenom se sada sije i crveni i bijeli luk, to jest ozimni luk koji će prezimjeti u zemlji i u kasno proljeće biti će spreman za konzumaciju. A teško je zamisliti zimu bez neke salate. Možemo uzgajati i rukolu, zimske sorte, zelene salate, radič, matovilac, salatu rudarsku, endiviju, cikoriju. I bez obzira o kojoj se salati radi, one će biti izvor mnogih vitamina, minerala i ljekovitih materija koje ne možemo dobiti iz zimnice i sušenih proizvoda. Blitva je još jedna povrtna vrsta koja će nas nagraditi bogatom berbom zelenih listova. Kod sjetve blitve obratite pažnju na izbor sorte. Ljetne sorte neće dati dobar urod i podložnije su izmrzavanju. Pored blitve i salate naravno tu je i špinat koji će odlično da uspijeva i u ovo vrijeme. Ukoliko ne posjedujete plastenik u koji možete sijati ove vrste, možete da ih posijete na otvorenom, te da onda prekrijete sa nekim najlonom kao improviziranim pokrovom i na taj način ćete zaštititi vaše biljke i brati tokom cijele zime. Naravno i u ovom slučaju je vrlo bitno redovno zalijevanje jer su temperature još uvijek dosta visoke i biljkama treba dati dovoljno vlage kako bi klijale, niknule i narasle jako zdrave. Mrkva je odlično zimsko povrće. Uobičajeno je da se mrkva sije tokom proljeća, jednom u sezoni. Međutim, sjetvom mrkve tokom cijele godine naša kuhinja će biti snabdjevena mladom mrkvom. Ona može uspjeti i na nižim temperaturama ili ljetnu mrkvu jednostavno ostavite preko zime u zemlji i koristite po potrebi. Ovakvi prizori vjerujem usrećuju mnoge od vas kada vidite da ste sve lijepo posijali i čekate da sve krene lijepo da zeleni. A septembar jeste mjesec šarenila jer mnoge cvjetnice nakon ljetnih žega i vrućina raskošno cvjetaju. No nažalost ne zadugo jer će ih niske temperature i mraz pokolebati. Što se tiče ovog ukrasnog dijela vrta ima i tu dosta posla. Prikupite sjemenke cvijeća koje želite sačuvati, a osim toga možete prikupiti i sjeme povrća, ljekovitog i začinskog bilja. Svakako vodite računa o tome da je sjeme prenosilac bolesti, pa ga uzmite samo sa zdravih biljaka. Cvjetnjake naravno treba i dalje održavati, uklanjati odsvale cvjetove, pogotovo trajnica i ruža, jer stvaranje malih plodova i sjemenki nepotrebno iscrpljuje biljku.
Ljetno cvijeće će cvjetati i biti lijepo sve do pojave prvih mrazeva, zato ga prihranjujte jer što je ono duže posađeno, to će više hranjiva potrošiti. Ipak to nemojte činiti sa ukrasnim drvećem, živicom, ružama i trajnicama jer bi mogli potjerati mlade izbojke koje bi mraz mogao onda uništiti. Do sredine oktobra ljetno cvijeće treba počupati i prekopati cvjetnjak, te ga pripremiti za sadnju novog u jesen ili na proljeće. Ako vam mraz uništi ono ljetno, na njegovo mjesto možete posaditi na primjer mačuhice ili potočnice. Krajem septembra možete posaditi i zimzeleno drveće i grmlje, a vrijeme je i za sadnju lukovičastog i gomoljastog cvijeća koje je otporno na hladnoću, poput visibaba, zumbula i narcisa. Također mogu se razmnožavati i presađivati mnoge trajnice i jagode, ali i ruže i grmovi poput kupina i malina. A sve posude u kojima je bilo cvijeće treba isprazniti, očistiti i sterilizirati kako bi bile spremne za jesenju ili proljetnu sadnju. A možete ih odmah i iskoristiti tako da u njih posijete začinske biljke koje ćete imati u kući i koristiti preko zime za pripremu jela ili čajeva. Nadam se da su ovi savjeti od pomoći i da ćete ovu jesensko-zimsku sezonu iskoristiti baš onako kako treba.